Planina Platak oduvijek je popularno vikend odredište Riječana, no posljednjih godina sve više posjetitelja koji uživaju u prirodi. Ljeti su to planinarenje, bicikliranje ili jednostavno piknik druženja, a zimi skijanje. Razlog tome su ulaganja Primorsko-goranske županije kroz projekt Regionalni sportsko-turistički i rekreacijski centar Platak. Platak je jedan od projekata koji je najbolje prihvaćen od građana Primorsko-goranske županije. Puno je projekata naših i u zdravstvu, i u školstvu, i u kulturi, ali važno je poručiti ovaj sport i rekreaciju koji zapravo se događa ovdje na Platku i ljeti i zimi. I to je ono što smo željeli, da naši građani imaju mjesto okupljanja, mjesto i rekreacije. Napravljeno je mnogo toga kako bi se Platak obogatio i dodatno oživio. Od kada je županija Primorsko-goranska krenula sa ulaganjima u Platak, Platak je doživio jednu renesansu. Znači 2015. godine je napravljeno veliko parkiralište, asfaltirano, poravnano još dodatno parkiralište, kad toga napravljene roštilj pozicije, krenulo se sa pojačanim održavanjem postojećih žičara i to je bio samo početak. Nakon toga smo napravili dodatne roštilje, tubing staze, trim stazu, piknik pozicije, novo bočalište, napravili smo odbojkaško igralište, postavili smo sportske terene na parkiralištu tijekom ljeta. No, jedan od najvećih projekata je sustav za snježenja u koji je županija uložila 23 milijuna kuna te izgradnja novih žičara. Sustav za snježenja znate da ide dalje, Radeševo je zasnježeno, iduće godine idemo sa baby liftom i pribenišom. Međutim, ono što je najvažnije, provedena je javna nabava za glavni projekt nove četverosedežnice do Radeševa. Odabrani su izvoditelji. Početkom, čini mi se 5. kolovoza, ističe rok za žalbu i nadamo se da bismo mogli krenuti sa izradom glavnog projekta, odnosno ishođenje građevinske dozvole, tako da bismo bili spremni 2021. ukoliko se osiguraju bespovratna sredstva i možemo aplicirati, pokrenuti i samu gradnju. Upravo je ovo od strane građana najbolje prihvaćeni projekt. Posjetitelji na Platku uživaju u prirodi i hvale ulaganja koja im omogućuju još ljepši i kvalitetniji boravak na omiljenoj im planini. Na Platak dolazim zato jer je svježi zrak, pozitivna energija, pozitivni ljudi, okruženje, predivne šetnice, ima dosta sprava novih za vježba, tako da sve u svemu moje tople preporuke svima da dođu na Platak, predivno je uređeno, sve u svemu je okej. Često dolazimo planinariti, pa onda svratimo do domova ili dolazimo ponekad biciklirati. Danas smo evo došli trčati, sutra se slavi dječji rođendan, znači cjelogodišnja zabava za sve uzraste. Zadnjih 3-4 godine je napredak zaista značajan i ponosni smo što se to događa. Konačno, dugo godina se čekao, od prometnice, parkinga, pa cjelokupna infrastruktura. Iz županije pozivaju sve koji imaju ideje kako dodatno unaprijediti sadržaje da se jave. Pozivamo sve koji su zainteresirani predložiti neku novu ideju, neku novu viziju razvoja da nam se jave, jer ovo je zapravo prilika za građane da provode što više vremena u prirodi, u zelenili, naravno i da otvore nekakvu priliku djeci da se uče maknuti sa betona, laptopa i računala i krenu igrati ponovo loptom ili po zimi skijanjem i sanjkanjem. Zahvaljujući ovim ulaganjima zadnjih nekoliko godina, osim Riječana, na Platak sve više dolaze i turisti iz ostalih krajeva Hrvatske, pa čak i iz Slovenije i Italije.